To vam je vrlo, vrlo nalik kad uđete u mračni podrum, moguće i svoj vlastiti. I ako dođete u svoj podrum i upalite onako malu lampicu, izgleda nam relativno uredno, nema puno prljaštine. Kad upališ veliko svjetlo i majko moja. Majko moja, tamo ono, krepani miševi, a ovdje prašina. Šta ima više svjetla, to se prljaština lakše vidi. I ako se pitate zašto ovaj naš svijet u kojem mi danas živimo izgleda nepopravljivo moralno uništen, to je zato da bismo mi lakše vidjeli odgovore koje želimo. Puno ćete lakše vidjeti jednu malu svijeću u potpunom mraku nego na suncu. Prema tome, mi, naša planeta je na izgled, ima sve više i više crnila. Kad čitate novine, to vam je bjelodano jasno. I to služi tome da identificiramo one dijelove našeg društva s kojim više ne rezoniramo. Sve nas više i više ne rezonira sa ovom situacijom, što ne znači da nikakav poziv na nasilje i bunt i prosvjede i to. Pa kad se samo rasipa. Tako je, ne moraš ništa raditi, samo se rasipa. Tvoje je da izgradiš novi svijet, ne da se boriš protiv starog. Kad se boriš protiv starog, onda si na frekvenciji starog. Ima Mark Twain, fenomenalno jedno od mojih omiljenih. Kaže, nikad se nemoj svađati sa idiotima. Prvo te spuste na svoj nivo, onda te zatuku iskustvom. To je upravo to.